Reset premijerno predstavlja spot Samo pusti da te volim. Bili smo na probi Valjka i prijatelja uoči velikog koncerta u Zagrebačkoj areni. Josipa Lisac prvi put na ljetnoj pozornici Tuškanac. Vanja i Nashville Funk premijerno poručuju Daj mi pare. Na posljednjim probama uoči koncerta kojim će se u Zagrebačkoj areni Valjak i prijatelji pjesmom oprostiti od svojeg Akija, posebna je energija. Uzbuđenje veliko, mislim, iako je neobično, cijelo vrijeme se okrećem i mislim se opet kasni. Ovog puta stvarno kasni. Mislim, teško mi je nešto suvislo reći, znači, jer sve to neka nova situacija. Neki novi ljudi pjevaju i odlično je to. Stvarno je odlično. Svi daju neku svoju
varijaciju, neko svoje, svoj doživljaj tih pjesama. Osjećaj su ono izmiksani. Cijelo vrijeme gledam bude li on došao više na tu probu i di je opet zapeo, jer to se znalo nekad i dogoditi. A valjda kad dođem pred tu pozornicu u areni će mi postati jasno da nažalost neće doći. Međutim, tu ima puno nekakvih prijatelja koji su stvarno ono vrlo ono drago došli i ovaj, lijepo nam je kad smo skupa i kad sviramo. Baš uživamo u ovim probama. Neponovljivog pjevača i frontmena Parnog Valjka Akija Rahimovskog nemoguće je zamijeniti. Ipak, iznimno ovog puta mjesto za mikrofonom preuzet će brojna glazbena imena svih generacija. Onima mlađima Aki je bio uzor, što u pjevačkom, što u ljudskom smislu. On je jednostavno jedan od najboljih vokala što dugo postoje ovdje, jer jednostavno, evo ne znam, osjeti se njegova veličina kao čovjek kroz to što pjeva, kroz cijelu njegovu, kroz njegove geste, kroz njegovu priču, kroz njegovo pjevanje, osjeti se koliki veliki čovjek je bio. Ja sam na njega gledao kao nekakvog, ajmo reći, mentora kojeg nikad nisam znao, jer puno ljudi kad sam i došao na scenu imam to Meko Še i dosta su me uspoređivali s njim, pa onak malo sam se ugledao i na njegovo pjevanje i zapravo ne samo onak stil, tehniku, nego i emocije koje čovjek ono, iznese svaki koncert. Ja ga, što je najbolje, nisam toliko poznavao, ja sam ga vidio tu i tamo kad sam otišao s mamom negdje, ali svaki put me zagrlio, dao mi pus u obraz, kako si, pratio sam te na Zvijezdama, pratio sam te ovdje, on je ono divan čovjek, jednostavno divan čovjek i ne znam šta bi drugo rekao, osim da je stvarno svaki put mi stavio osmijeh na lice, a kažem, nisam ga toliko često vidio, ali sve jedno ko da sam ga znao jako dobro. Taj čovjek je jednostavno nezamjenjiv, ali pokušat ću dati sve od sebe da barem malo tu nekakvu atmosferu donesem u arenu. Neće biti lako u rasprodanoj areni pjevati pjesme koje je upravo Aki proslavio svojim glasom i emocijom. Normalno, evo sad mi nije dobro već tu na probama, jer mislim, normalno dečki su super opušteni, ono, kažu nemoj se bedirati ovo ono, ali uvijek postoji ta neka doza nervoze i strahopoštovanja i moraš ispuniti te uvjete, mislim, u smislu samom sebe, makar kao oni te prihvate, ali ti si sam sebi najveća kritika. Prvi čas nam je bilo svima čudno kad su drugi glasovi se pojavljivali u pjesmama na koje smo navikli da ih pjeva Aki. Međutim, mislim da ono što želimo da se desi na koncertu, da bude proslava zapravo onog što je ostalo iza njega. Mislim, naravno da je prerano otišao, ali barem to putovanje koje je bio sa nama bilo stvarno ispunjeno. Svoje zajedničko, glazbeno i životno putovanje s Akijem, članovi Parnog Valjka i prijatelji, proslavit će u Zagrebačkoj areni na najbolji mogući način, glazbom. Nadam se da, sigurna sam da će biti vrhunski, ali treba samo emotivno to izdržati, ali kako radimo puno, onda možda nećemo imati vremena za razmišljati i sve će to nekako proći, vjerujem, i prebrzo onako, za naš gušt. Sigurno će biti fenomenalno i svima zajedno možda malo i nestvarno. Jedva čekamo, evo. Josipa Lisac prvi put dolazi na vjerovatno najljepši zagrebački koncertni prostor na otvorenom, ljetnu pozornicu Tuškanac u srijedu 1. lipnja 2022. I ovoga puta pratit će je bend s kojim će publiku provesti kroz svoj golemi katalog pjesama, koji obuhvaća više od 50 godina stvaralaštva. Neumorna umjetnica je za 2022. već najavila niz koncerata kojima će nadoknaditi izgubljeno vrijeme s publikom u posljednje dvije godine. Na svoj će prepoznatljiv način izvesti klasike poput pjesama Boginja, O jednoj mladosti, te novije, Tebi putujem i Daleko.
Josipa je rođena za život na sceni, a to je dokazala i svojim bezvremenskim imidžom, kojeg je uspješno osvježila nebrojno puta tijekom karijere. Rijetki umjetnici uspijevaju ostati relevantnima toliki niz desetljeća, a neponovljiva Josipa Lisac će zauvijek biti jedna jedina. ¿Qué pasa, bañito, mi hermano? ¿Cómo estás? Muy bien, muchas gracias, güey. Ah, no pinches, mames la verga. Sí, el tiempo de entrega. Dame tu dinero. Muchas gracias. Paz. Nashville Funkero. Dai mi pare, dai mi pare. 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 Sunce ko sunce, a vjetar ko vjetar. Jedino vrijeme ne kontroliram, ni smrt ko Sveti Petar. To je biznis, nije šverc, ne korupcija već plaća. Nemoj bježat kad ti moja braća kucaju na vrata. Imam 300 kumova, što krštani, što krizmani. Dva legalna sina, ovi drugi nisu priznati. Vile, apartmani, ne znam na koliko lokacija. Drugi auto, svaki puta ista registracija. Unaprijed znam utakmice prve HNL-a, bukirane rezidencije svakog moje hotela. Helikopter me na tulume, vozi sve do Flora. Imam veći dvorac, brate, i od Pulmerovih dvora nosim pancirku na svirku kao 50 cent. Tvrđi nego Jasan Zlokić prije njega s pjesmom Skitnice. Vadite lisnice, ovo je pljačka. Ako pomakneš se samo repa ćemo ti hušača. Daj mi pare, daj mi pare. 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 A daj mu pare, daj mu pare. Daj mu pare, daj mu pare. Daj mu pare, daj mu pare. Može slijedit samo osveta. Imam crnu listu, pečat, potpis, moja posveta. Ranjene ne ostavljamo, iza nema posjeta. Ne osvrći se sine, svakako ćemo te dočekat. Cijela la familija na ručku je u petak. Dok mamita kuha berket, planiramo ti atentat. Knjigovođa mojeg posla ništa ne zapisuje. Pamti samo važne stvari kada to iziskuje. Fiskalno ništa, samo usmena predaja. Veća smo gospoda i od gospode glembaja. U dvorištu amfibija, neću nigdje bez alibija. Ak imaš nešto protiv ode fibula i tibija. Samo plata oplomo i samo plomo oplata. U raju gangsteraja nema rata. I samo plata oplomo i samo plomo oplata. U raju gangsteraja nema rata. Daj mi pare, daj mi pare. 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 Daj mu pare, daj mi pare.